Pozdravlja se na način da je palac na dlanu, a ostala 4 prsta ispravljena. Jeste li razmišljali zašto predsjednik Republike Turske pozdravlja sa 4 prsta na način da je palac na dlanu, a ostala 4 prsta ispravljena? Taj pozdrav simbolizira 4 vrijednosti turske nacije: jedinstvo, država, zastava i narod. Osim toga, predsjednik Erdogan je taj način pozdrava počeo redovno koristiti nakon vojnog udara u Egiptu kad je svrgnut demokratski izabran predsjednik Muhammed Mursi. 4 prsta označavaju rabija, odnosno simbol otpora rušiteljima demokracije u Egiptu. Na taj način predsjednik Erdogan podržavao je rahmetli predsjednika Egipta Muhameda Mursija. Upravo ovih dana je Erdogan pokazao da ta 4 prsta u zraku nisu samo farsa. Predsjednik Republike Turske Recep Tayyip Erdogan izjavio je u nedjelju kako će u najkraćem mogućem roku biti napravljena nova kuća svakom građaninu Izmira čiji je dom uništen u zemljotresu, javlja Anadolu Agency. Erdogan je govorio na kongresu Stranke pravde i razvoja u istočnom turskom gradu Vanu, a tom prilikom se dotakao jučerašnjeg zemljotresa koji je pogodio zapadni turski grad Izmir, a u kojem je prema posljednjim informacijama poginulo najmanje 26 osoba.